Dobar dan, moje ime je Marija Viktorija Barać, flautistica sam, ovdje živim u Beču, inače sam iz Zagreba. Bila mi je iznimna čast i zadovoljstvo nastupiti na 18. tjednu hrvatskih glazbenika u Beču, u krasnoj dvorani Stare gradske vijećnice. Danas smo svirali Arabela Feniveš, sopranistica, Petar Klasan, pijanist i ja. Svirali smo dijela Beethovena, Mozarta i Schuberta. Nastupila sam s Petrom sa dijelom introdukcije i variacije Über trockene Blumen od Franza Schuberta, te još jedno dijelo sa sopranisticom Der Hirt auf den Felsen, isto također od Schuberta. Bilo mi je iznimno zadovoljstvo posvirati pred našom publikom, većinski našom publikom, što uvijek čini posebno zadovoljstvo i uvijek mi je toplo kod srca svirati za našu publiku. Sada malo ja odahnut nakon trećeg i posljednjeg koncerta u tjednu hrvatske glazbe. Dakle, treći koncert sa nastupom Petra Klasana i svojih gostiju. Doista lijepi koncert pred zapravo punom dvoranom i nekako sad se dojmom i sliježu. Tri lijepa koncerta su iza nas. Prije svega koncerti koji su bili vezani uz ovaj koncertni prostor sa klavirom, ali bilo to naravno pjevanja, sviranja na flauti i tako dalje. S ovim tjednom koji je bio nešto kraće nego prijašnji tjedni, idemo dalje u 19. tjedan koji će biti sljedeće godine, koji će čak možda postati i mjesec, gdje bi se možda vratili pri broju od 5 ili 6 čak koncerata, gdje ćemo probati nastaviti sve ovo dobro što smo radili, ali naravno uz neke izmjene kako bismo još više se približili ne samo našoj publici, nego naravno Bečkoj i svim ostalim strancima. Mislim da možemo biti sretni jer su na koncerte bili lijepo i popunjeni u ovom doista sjajnom prostoru i to nam može biti lijepa najava za sljedeće izdanje, sljedeće 2023. godine.